da nisam ništa dogovorio i da ja to ne želim, da to mora raditi tim koji će ispregovarati sa svim opcijama, donijeti pred tijela stranke i da tijela stranke odluče kako će HSS izaći na izbor. Samo što sad raslušao za dva dana, kako ćete vi djelovati ova dva dana kao nezavisni zastupnik ili... Ja sam evo nezavisni zastupnik, više ne sjedim u klubu zastupnika, jučer sam se materijalno razdužio u Hrvatskoj seljačkoj stranci, tako da ja formalno više nisam član Hrvatske seljačke stranke, niti kluba zastupnika Hrvatske seljačke stranke i Radničke fronte. Dobro, problem ste očito imali jako vremena i sad reagirate pred izbore. Pa štetu radi onaj koji je doveo do toga, da problem je upozoravano dugi niz godina, dugi period, kao što sam vam rekao da sam prošle godine najavio moj svoj mogući izlazak nakon izlaska profesora Vlatka Smiljanića, da sam više puta upozoravao na probleme, da smo se posvađali oko problema za vrijeme kada se Hrelju izbacivalo iz kluba zastupnika, jer ja nisam podržavao da Katarina Peović uđe u klub zastupnika Hrvatske seljačke stranke, jer ideološki nismo tu. Ja Katarinu poštujem kao osobu i mi dobro surađujemo, ali nismo ideološki tu. Sve je to isforsirao Krešo kroz svoje jatake u tijelima stranke. Odluke su legalno donesene, ali nisu dobre za HSS. A zašto niste to ranije napravili? Sigurno vas nije iznenadilo da ste sad shvatili da surađujete sa Katarinom Peović. Imate li vi suprugu? Imate li vi suprugu kod kuće? Nemam. Šteta, imate curu? Imam. Dobro, to nije... Zašto baš svaki puta kada dođete do nekog problema ne održite odmah? Pa čekate, pokušavate promijeniti, pokušavate naći ljude s kojima ćete mijenjati politiku, ali ne možete to tako, durate, dokle možete. Gledajte, ja sam bio u horoskopu... Pa vi ste politička stranka, pa durate dok, eto, pred izbore. Da. Pa evo, Krešo Beljak je trebao o tome razgovarati dok je despotski upravljao, dok je sam hodao okolo, nudio, nije pitao nikoga, on je mislio da se ovo neće dogoditi, ali evo, mi smo odlučili to napraviti sada. Evo, izvolite. Prostite, nadopunit ću gospodina Željka na ovo pitanje malo prije. Znači, glavni odbor, 10. ili 11. mjesec, donosi se odluka o koaliciji s socijaldemokratima. Krešo Beljak kaže, ja mogu podnijeti ostavku ako treba, sa mnom neće niko, sa HSS-om moći svi. Ja se dižem i kažem, da, predsjedniče, još ste 2021. nakon zadnjih izbora trebali podnijeti ostavku, jer svaki pravi predsjednik nakon katastrofalnog rezultata Hrvatske seljačke stranke bi podnio ostavku. A sad odgovor na pitanje zašto baš sad? Pa zašto naš predsjednik, kad smo jedanput prelomili u 10. mjesecu, potpisao se koalicijski sporazum, on je bio najavljivan, on je bio veleban u medijima sa socijaldemokratima, prije 4 dana sjeda u vlak i odlazi sa SDP-om, ostavlja socijaldemokrate. Je li to normalan predsjednik? Ko je podvukao zadnji potez? Prije 4 dana. Krešo Beljak. Krešo Beljak je bez ikakve konzultacije Hrvatske seljačke stranke, glavnog odbora i predsjednika Hrvatske stranke uletio u vlak od osobnog interesa i prodao HSS. To je odgovor. Ali